S nama je gospodin Milan iz Garde. Garda postoje 2018. godine. Tako je. A, pa nam možete reći nešto o samim početcima vašeg brenda? naravno, onaj, uh, Gardo smo oslovali uh, moja koleginica Anica Andrić i ja. Mi smo inače dizajneri i menadžeri brenda. A ceo brend ne bi postojao bez uh, firme Anicinih roditelja zapravo, koja stoji za cele, cele te priče. Tako da ovaj firma postoji od 1994. Animo se zove firma iz Srbije dolazimo iz Valjeva i ovaj uglavnom je to bila firma se, firma se bavila metalnim komponentama i elementima od isključivo od metala, znači metalna industrija za potrebe namještaja. Kao uslu, radili su se uslužni komadi za druge kompanije i sve što bili uglavnom E, poluproizvodi i kad nešto da kažemo slično ko što je danas garda. E, Anica i ja smo se o to sticajmo kolosti upoznali u Milanu gdje je nastala i ta hemija ovaj, između nas dvoje i e, postali smo kolegi i partneri i ovaj, jednostavno oboje smo se vratili za Srbiju i rešili smo da, da kažemo da to i sad sirovini ovaj, damo neki novi smisao i formirali smo brand garda znači 2018. Uh, e, inauguracijom na sajmu namještaja u Beogradu. S obzirom da ste spomenuli da ste zapravo već za sebe imali uh, metalnu industriju, uh, to je proizvodili metal, A. Uh, pretpostavljam da to ima veze s tim da sad proizvodite vanjski namještaj. Vi ste is isključivo ste fokusirani na... Na outdoor namještaj, A sad mogu reći zašto smo se baš opredelili za outdoor namještaj. Prosto Gledamo da, mi smo to tad vidjeli kao neki segment koji je možda falio, ovaj, nije bio zastupljen uopšte ovdje u našem regionu. Tako da, e, tih godina a, outdoor namještaj od metala je ovaj, postao trend i to je nešto što smo mi prepoznali ovaj, da bi imalo potencijala ovaj, da se proizvodi kod nas u regionu. I evo, između ostalog, možda smo jedini koji se bavi isključivo time. Nemamo, da kažemo ono, neku sad veliku konkurenciju u toj oblasti. Znači, mislite da je to neka posebnost vašeg brenda? Pa, između ostalog, da. A jel možete nešto reći još o, recimo, bojama ili imate neka, neka specifičnu paletu boja i formi i oblika? Oblike, s obzirom da smo evo, evo, školovali smo se delom u Italiji, tamo smo živjeli i radili, tako da o, prosto i uticaj smo povukli odavlje, da kažemo. Znači, namještaj nam je, šta i nam je evo, tako više Podsjeća na neke italijanske ili španske ovaj, brendove. E, forme su e, prilično, mogu da kažem, sladunjave i dopadljive. Ovaj, a same boje daju jednostavno život tom namještaju. Tako da, mislim, outdoor namještaj ne bi bio e, takav da, da nije ovaj, živopisan prosto. Jer i priroda koja nas okružuje, ona je u bojama. Naravno. A, jel se fokusirate na ovo naše regionalno tržište Balkana ili izvozite i dalje? Pa mi smo brand, kad smo počinjali brand, mi uopšte nismo imali u fokusu ovo da kažemo naše tržište. E, mi smo ovaj, čak i sajt i sve vezano za brand smo ovaj, uh, uradili na engleskom isključivo jeziku i Mislili smo isključivo da će se prodavati ovaj u inostranstvu, da to neće biti, da to neće proći zapravo ovdje kod nas. Ali ovaj zapravo se ispostavilo totalno drugačije, da ovdje to ljudi su prepoznali da im možda je to i falilo. Naravno. I ovaj tako da evo veći dio da kažemo ovaj eh, prodaje ide zapravo ovdje je po regionu, u Srbiji, u Hrvatskoj, u Crnoj Gori, tako da ovaj Dago, da, god nam je što je to tako. Eto, nadamo se da će tako i ostati. Hvala vam. Hvala vam puno.